zašto se razlikuju kalendari vakcinacije? Kalendar vakcinacije pravi se na osnovu epidemiološke situacije i zastupljenosti određenih bolesti na jednom području. Naprimjer, vakcina protiv tuberkuloze BSŽ u mnogim zemljama se ne daje, dok je kod nas ona obavezna jer je i dalje broj oboljelih u porastu, naročito na području Tuzlanskog kantona.